Na utakmici grupne faze Lige prvaka između Barcelone i Porta desila se jedna i više nego zanimljiva situacija. Mladi fudbaler Barcelone Lamine Yamal napustio je teren u 71. minuti kako bi otišao do WC-a. To je zateklo klupu Barcelone pa trener Xavi nije znao šta raditi. Nije izvršio zamjenu u nadi da će se Yamal vratiti. Međutim, do toga nije došlo pa je Barcelona čak 10 minuta igrala sa igračem manje. Tek nakon toga Xavi je zamijenio Yamala. Nakon utakmice trener je izjavio kako se Yamal prije početka meča žalio na bolove u stomaku, ali da se on ipak nadao kako će se brzo vratiti na teren. Sa druge strane, Ter Stegen je izjavio kako nije primijetio da je Yamal napustio teren, ali da je shvatio da su određeno vrijeme igrali sa igračem manje.